Našu turneju Zaprešićem završavamo u Ladenskom raju, seoskom imanju koje za turiste ima spremne brojne delicije, ali i aktivnosti. Što će rajskog sve posjetitelji doživjeti kod vas? Ladenski raj je već tu 45 godina i stalno se ta naša rajska ponuda upotpunjuje. Valja istaknuti u svakom slučaju prirodu koja je tu netaknuta, daleko poznata hrana, sve domaćeg porijekla. Zatim tu su popratni sadržaji, za klince imamo dječje igralište, imamo našeg ponija, imamo miroljubive domaće životinje. Tu je dakako i vinograd, znači i domaće vino. Dakako, najvažnije je da možemo ponuditi i našim gostima smještaj. Za sad su svega 4 sobe, možemo primiti cirka 15 ljudi, ali postoje planovi da se i na tom polju proširimo sa ponudom. Kad imate ovako veliko neko događanje od recimo 300 ljudi, kako ste sigurni da se ništa loše neće dogoditi i što u slučaju da se dogodi? Sigurni smo svih 45 godina. Od prvog dana s nama je Croatia osiguranje i u svim sferama nas prati. Zato i možemo, znači, sve svoje profesionalne sposobnosti usmjeriti na svoj biznis, jer su oni tu i prate nas i u segmentu osiguranja djelatnika, u segmentu osiguranja imovine, u segmentu osiguranja vozila naših turista. Znači, osigurani su i smještajni kapaciteti, a i same osobe, turisti. I ono što je najvažnije, osiguranje i naš vinograd, a to je ovdje u Zagorju jako važno.